većina vas voli Božić. Mislim, tko Božić ne voli? Zanima me samo zašto volite Božić. Volite li ga jer tada provodite vrijeme sa svojom obitelji, zbog hrane, ugođaja? Ili zbog poklona? Hajde, budite iskreni. Ponekad različno. U zadnje vrijeme nekako veliki pritisak oko Božića. Sad govorim laž. Početkom 11. mjeseca već su sve trgovine bile okićene u božićnom duhu. A nije stvar o dekoracijama. Jesmo li možda pokloni? Jesmo, posebno kad su u pitanju pokloni. Svi se natječemo. Tko je dobio najskuplji ili najbolji poklon? Božić je vrijeme kada roditelji vade kreditne kartice, novčanice, a ne dobivaju ništa zauzvrat. Zapitate li se ikad? Znate, postoje ljudi kojima Božić i nije sasvim bajan. Neki roditelji ne mogu pružiti svoje djeci ono što njihova djeca žele. Ali ne moraju biti tužni. Jer ako se malo udaljimo od poklona, shvatit ćemo da bit Božića nisu pokloni. Iako me i sama hvati božićna groznica. Ne znate što je to? To je groznica koja se širi brzo kao i koronavirus. Samo je razlika što za božićnu groznicu znamo uvijek i onda su je odavno preboljeli. Zato, čuvajte se groznice, uživajte u ovim čarobnim praznicima sa svojim najmilijim